Ivan Marinković se takmiči u Vili Parova i nedavno je čak priznuo u plać koliko mu nedostaje Jelena, a za to vrijeme njegova draga uživa. Jelena Ilić svaki dan izlazi i posjećuje razne salone za uljepšavanje i opušta se maksimalno kako prenose portali. Neki komentarišu kako troši Ivanove teško zarađene pare, ali se javljaju i glasovi koji kažu da ona ima puno pravo na to s obzirom koliko dugo su zajedno. Osvojila je Ivanovo srce, ali ne želi da se opusti i da dozvoli da ga preotme neka druga ga žena Jelena Ilić na društvenoj mreži Instagram redovno kači fotografije iz svog svakodnevnog života u ovom periodu bez Ivana Marinkovića